Quad Cross klub Xtreme iz Malina i Orjevca bio je domaćin ovogodišnje dodjele nagrada i priznanja za takozvane zemljane discipline pod okriljem Hrvatskog motociklističkog saveza. U savezu je ukupno 16 raznih disciplina, dok je u mjesnom domu u Orjevcu proglašenje održano za njih 6. Tako su pehare i priznanja za ovu sezonu dobili vozači u disciplinama Xtreme i Super Enduro, Cross Country, Quad Cross, Motocross i Super Cross. Meni je osobno drago da je to baš bilo ovdje u Orjevcu, znači u jednoj općini koja gaji ove četverocikle, znači natjecanja u Quad Crossu, kako to mi zovemo. I sigurno je da je to priznanje i vama, općini Orjevac, isto tako i klubu koji ovdje djeluje, također i predsjedniku i njegovoj ekipi. I sigurno je da smo prisustvovali u jednoj dobroj atmosferi. Znači, vozači su u sezoni koja je dugo trajala, trudili se maksimalno. Disciplina Quad Cross nakon 3 godine ponovno se vratila u natjecanje Hrvatskog motociklističkog saveza. Prijašnjih godina postojao je Quad Cross klub Orjevac, koji je imao svoju stazu, da bi dobar dio tih vozača sada prešao u novoosnovani Xtreme klub Malino Orjevac. Naravno da veliku pomoć radu kluba daje i sama općina Orjevac. Dali smo svoj skromni doprinos, ali naravno najveće zasluge pripadaju Xtreme klubu Malino Orjevac, koji su tijekom 2018. godine dobro organizirali 2 prekrasne utrke i evo ovu dodjelu priznanja na nacionalnoj razini Hrvatskog motociklističkog saveza. Naravno da je to iznimna čast i nama kao općini i predstavnicima jedinice lokalne samouprave i stajat ćemo i dalje iza ovog kluba i njihovih aktivnosti. U ovoj sezoni prvenstva Hrvatske za kvadove 2 utrke održane su u Malinu na novo uređenoj stazi. Tamo je bilo natjecanje u Supercrossu i Quad Crossu, dok je u cijeloj sezoni održano 7 utrka. Velika stvar za Xtreme klub Malino Orjevac je ta što imaju svoju vlastitu stazu koju mogu nesmetano koristiti kad god žele. Imamo sada stazu koju možemo koristiti svakodnevno i drugima ponuditi za treninge i evo još u sve to moramo biti u neku ruku i, kako bi rekao, zadovoljni i s tim što smo uspjeli ugostiti sve ove vozače koji su, znači, najbolje u Hrvatskoj što je bilo kod nas u općini Orjevac i sam klub Xtreme Malino Orjevac kao domaćin. Sigurno je da uređenjem brojnih terena koji jesu u Hrvatskoj, posebno mislim na motocross staze, ali isto tako i na motodrom Grobnik koji je ove godine uređen, i sigurno je da će to biti jedan veliki iskorak u razvoju daljnjeg motosporta u Hrvatskoj, jer tu dolaze jasno brojni vozači. Vidjeli ste, ovdje su vozači bili iz drugih država. Za Xtreme klub Malino Orjevac u ovoj sezoni za quad cross disciplinu nastupilo je 9 vozača koji su svi dali veliki obol naslovu prvaka među klubovima. Naime, oni su ukupno osvojili 759 bodova, dok je Jaska na drugom mjestu imala 374. Prema tome, u bodovima je bila ogromna razlika, dok je ekipa iz Malina i Orjevca bila najbolja i među timovima, među kojima je RP Racing Team iz 2 ekipe zauzeo prva 2 mjesta. Među vozačima je Damjan Brinovšek iz Xtreme kluba Malino Orjevac postao pojedinačni prvak Hrvatske u disciplini Quad Cross. Od ostalih klubskih vozača izdvojimo da je Robert Eger bio 4., Ti Noženić 5., a Sve Noženić 6. Sezona je bila zadovoljavajuća. Ja nadam se da ćemo iduću godinu odraditi još kvalitetnije, bolje, s brojnim vozačima, ali moramo reći, poslije sezone koju smo pokrenuli nakon par godina, da smo izuzetno zadovoljni. To je jedan oblik priznanja ispred samog saveza, koji su vidjeli naš uložen trud, sav koji je bio kroz cijelu sezonu, kroz utrke. Za sada prolazi sve u svom tonu kako bi trebalo i svi su zadovoljni. Osim svečanog proglašenja u Orjevcu, Hrvatski motociklistički savez proglasit će najbolje i u brzinskim disciplinama za skutere i supermoto, dok u siječnju sljedeće godine pripremaju tradicionalnu svečanost Noć prvaka.